Zakon o provedbi o postojanim organskim onečišćujućim tvarima donesen je 2013. godine, a stupio je na snagu 7. prosinca 2013. godine, a zakon o jednom, možemo dalje, a zakon je jednom izmijenjen i dopunjen te su izmjene i dopune stupile na snagu 30. svibnja 2019. godine. Zakon je jednom izmijenjen i dopunjen te su izmjene i dopune stupile na snagu 30. svibnja 2019. godine.